ukazali na stoljeći i reći: Vodite po svemu svijetu, propovjedajte evanđelje svemu stvorenju. Ko uvjeruje, dopusti se, spasite se. Ako ne uvjeruje, osudit će se. A oni će znakovi pratiti one koji uvjeruju. Ime će moje izvoniti iz odluke. Novim će jezicima govoriti. Zmije uzimati i popiru što smrtonosno neće ih nauditi. A nemoćnike će ruke polagati i bit će im dobro. I Gospodin Isus, pošto im to reče, bude uzet na nebo i sjede desna Bogu. Oni pak odoše propovijedahu Gospoda, a Gospodin surađivaše i utvrđivaše riječ popratnim Gospodina. Riječ Gospodina. Slava tebi, Hriste! Draga braćo i sestre, dragi štovatelji svetog Ante Padovanskoga, zbilja je lijepo doživjeti pobožnost koju gajimo prema ovom svecu čitavog svijeta. Mnogi zavjeti, ne samo u ovoj crkvi i župi, nego širom svijeta u ovim se trenucima upućuju Bogu posredništvom svetog Ante Padovanskoga. Radost zajedništva nešto je što čovjeka oduševljava. No u svemu tome moramo ipak postaviti jedno pitanje. Koju vrijednost očekujemo od ovog zavjeta, od ove svetkovine, od ovog zajedništva? Kada se pripremao posljednji posjet našoj domovini svetog Ivana Pavla II. 2003. godine, onda su do Svetog Oca dolazile mnoge lijepe želje, pozdravi, pozivi doći u našu domovinu. Ali bila je zanimljiva reakcija kada je sveti Ivan Pavao II. Tim svojim sugovornicima znao postaviti pitanje upravo o nama Hrvatima. Lijepo je da me Hrvati očekuju, ali slušaju li Hrvati riječi Svetog Oca? Pokušavaju li te riječi u svoj život uklopiti, živjeti, učiniti? Možemo li mi, brate i sestro, kad govorimo konkretno o svetom Ivanu Pavlu II. Reći da on nešto govorio krivo? Sigurno da ne možemo. Možemo li jednako tako reći da je sveti Ante Padovanski govorio što god krivo? Nije. Ali možemo li istovremeno potvrditi kako slušamo poticaje svetog Ante Padovanskoga na korijenit život, na korijenito obraćenje, na mijenjanje određenih smjerova koje će on svojim zagovorom pratiti? Jer što nam može vrijediti i ovaj lijepi zavjet i ovaj lijepi dolazak na svetu misu i ispovjed i pričest, ako nismo kadri poslije sve to pretočiti u dobro djelo, u dobar žar po kojem bi Bog ne samo bio prisutan ovdje u ovo vrijeme, nego uvijek u našem životu. Zanimljiva je zborna molitva koju smo čuli u današnjem misnom slavlju. Bože, tvojim darom, sveti Ante, tvom narodu znamenit propovjednik i zagovornik u potrebama. Pazite, Gospodine, tvojim darom imamo Antu kao propovjednika i zagovornika u potrebama. Pitam se, brate i sestro, je li Bog te darove daje samo svetom Anti? Ne. Bog nije uskogrudan.
da bi tako lijepe darove davao samo nekima. Bog te iste darove daje svima. I nama koji smo došli ovdje moliti, Bog daje dar da budemo u svojoj obitelji, u svom društvu u kojem se nalazimo, znameniti propovjednici riječi Božije i zagovornici u potrebama, kako bi život kojega živimo, ne samo zagovorom svetog Ante, nego prvenstveno našim svetim životom bio blagoslov, bio dar, bio ljubav svim ljudima koji susrećemo. Naravno, nastavit ćemo u toj molitvi govoriti daj da njegovom pomoći kršćanski živimo i u svim iskušenjima osjećamo tvoju očinsku ruku. Treba nam pomoć, jer dobro znamo, život nije jednostavan. Život je zahtjevan, iziskuje mnogo napora, mnogo žrtve, mnogo ljubavi. Ali zato je Bog tu, brate i sestra. Bog nije samo tu onda kad ga molimo, kad ga tražimo. Bog je prisutan i onda kad ga zaboravimo. I čeka kad ćemo se ponovno okrenuti. Ne samo u molitvi, nego u svojim životnim navikama. Uključiti Boga u stvarnost našeg života. I upravo je tu sveti Ante bio znamenit. Upravo je tu bio polog mnogih njegovih čudesa. Upravo je tu bio motiv mnogih njegovih tako direktnih propovjedi, koje nisu čovjeka ostavljala ravnodušnim. Poticala su na razmišljanje, na obraćenje, na preokret. I Bog, vjerujem, želi i danas bilo kojom gestom potaknuti nas na obraćenje. Zašto? Radi našeg spasenja. Ali ne samo radi našeg spasenja, nego radi našeg blagostanja ovdje, danas, u ovom krutom svijetu. U ovom krutom svijetu u kojem caruje psovka, kletva i teške riječi, Bog želi preko nas stvarati oaze u kojima će blagoslov imati prednost, u kojem će lijepa misao imati preporuku, u kojem će ljubav povezivati raskidana srca. I tu nam sigurno sveti Ante želi puno pomoći. Tu nam sigurno daje obilje razloga po kojem bi život kojeg živimo mogao biti iznad svega kvalitetniji, iznad svega dar, iznad svega blagoslov. Svetog Antu, dok je kao mlad svećenik prije 800 godina potakao primjer herojskog svjedočenja prvih franjevačkih mučenika iz sjeverne Afrike, potakao ga je na razmišljanje. Je li ono što je sve dobro učinio dovoljno za njegov život? Dovoljno za ljude s kojima živi? Tada je primijetio, koliko god je dobro činio, mi ne možemo govoriti, promatrajući njegov životopis, da on nešto prije loše činio. Bio je poprilično dobar, ali je pred Bogom shvatio da ta dobrota nije dovoljna. Da Božja dobrota potiče na još više. I ta ista, brate i sestro, Božja dobrota pokušava i mene i tebe potaknuti. Nemoj ostati zadovoljan u onome što imaš. Kao što ćemo toliko često pred stvarima koje imamo čeznuti za većim. Jednako tako i u duhovnim krepostima i u dobrim komunikacijama. Nikad ne smijemo ostati zadovoljeni onim što imamo, nego težiti za još ljepšim, boljim odnosom s bratom čovjekom, u kojem će iz našeg srca, iz naših usta, iz našeg pogleda, iz našeg pokreta krenuti prvenstveno, usudio bi se reći, isključivo dobro.
kao polog za dobro svijeta. Inače, umorit ćemo svetog Antu da on ponovo posreduje. Izmorit ćemo ga na takav način gdje će on poticati i posredovati za dobro, a nažalost mi ustrajati u lošem. Trebamo i pomoći svetom Anti. Ne samo tražiti za pomoć, nego i pomagati svetom Anti, čineći dobro. Ima ljudi koji su zbilja, primijetivši kako netko lijepo čini, počeli to imitirati. Počelo se to prvo naša djeca. Koliko puta, drage majke, primijetite da dijete imitira vas i vas, očeve. Ajme ako vas imitiraju lošem. Neka vas imitiraju dobrom. I to je blagoslov. I to je razlog zbog kojeg trebamo biti sretni, ponosni, ali istovremeno ustrajni. Danas će mnogi roditelji dovesti djecu na blagoslov. To je prekrasno. Ali zapamtite, dragi roditelji, nema tog lijepog blagoslova, nema tog velikog blagoslova koji može prekriti roditeljski blagoslov svake večeri, svakog jutra, svakog dana. Kako je lijepo kad majka i otac zagrle svoje dijete i u tom zagrljaju Bogu zahvale i to dijete blagoslove. Ima problema, naravno, imao ih je sveti Ante na velike, ali je uvijek u njegovom srcu bila težnja na loše uzvratiti dobrim. I to ga je činilo velikim. I to ga je činilo svetim. I to veliko i to sveto nuka i nas. Budi kršćanine velik. Budi kršćanine svet. Budi kršćanine stvarno štovatelj svetog Ante, ne samo lijepim molitvama, ne samo lijepim zavjetima, nego prvenstveno lijepim životom. Amen.